A bosansko-hercegovačka realnost je i veliki broj djece u stanju socijalne potrebe. Naša Nirvana Imamović ovog jutra je u odgojnom centru kantona Sarajevo. Nina, dobro jutro. Dobro jutro, Jasmina, tebi i svim našim gledateljima. Često smo u prilici na ulicama grada svakodnevno vidjeti djecu koja su uključena u prisilni i štetni rad, koja prosjače, koja su odjevena neprimjereno vremenskim uslovima. To su maloljetnici čija se prava konstantno krše, uglavnom su isključeni iz obrazovnog sistema bez mogućnosti na razonodu igru i druženje sa vršnjacima. Za mnogu djecu koja su žrtve radnog iskorištavanja, dnevni centar je jedino mjesto na koje se mogu osloniti, ovdje doći, malo se ugrijati i nešto pojesti. S tim povodom sa nama ovog jutra je i Smira Hadžić, šefica službe za zbrinjavanje djece u stanju potrebe u javnoj ustanovi Odgojni centar. Dobro vam jutro. Dobro jutro i vama i hvala evo što ste došli kod nas u naše prostorije da gledaoci televizije mogu vidjeti šta to mi nudimo djeci i koji su to programi u radu sa djecom. 121 dijete je bilo u protekloj godini u ovoj službi. Na koji način djeca dolaze ovdje? Pa kada je riječ o načinu kako djeca dolaze, postoje dva programa koja se rade sa djecom, odnosno realizacije tretmana, cjelodnevni i poludnevni boravak, dnevni tretman kako bih ga nazvala. Cjelodnevni boravak djeca dolaze po zahtjevu Centra za socijalni rad, odnosno nadležne službe socijalne zaštite, a na poludnevni boravak mogu doći zahtjevom roditelja ili samostalno da dođe dijete. Koliko se dijete može zadržati na cjelodnevnom boravku? Kada je riječ o cjelodnevnom boravku, dijete se može zadržati 2 mjeseca u skladu sa zakonom, odnosno sa zakonskom procedurom, a kada je riječ o poludnevnom boravku, dijete može ostati u toku dana ujutru od 8 sati do navečer do 8, koliko nije u redovnom sistemu školovanja i njegov odnosno tretman i boravak nisu ograničeni u tom periodu mjesec ili godinu, zavisi koliko ostaje. Šta je cilj ovog centra? Pa kada govorimo o cilju centra jeste da se rad, odnosno naš cilj rada jeste sa djecom da se pruži potpuna briga i zaštita djeci koja su u stanju socijalne potrebe, odnosno rekla bih da mi realizujemo rad sa djecom čiji rast i razvoj ometen određenim društvenim i porodičnim faktorima koji imaju negativan uticaj na dijete. Jedne dolaze zbog sukoba sa zakonom, drugi dolaze da nešto pojedu i da se ugriju. Tako je. Pa dobro, kad govorimo o djeci koja su u sukobu sa zakonom, u odgojnom centru, evo možda je to bilo dobro da sam na početku rekla, ali nema veze, gledaocima će sigurno biti jasno, mi imamo dvije službe. Služba za izvršenje sudskih mjera koja realizuje direktno rad sa djecom koja su počinioci krivičnih djela i sa djecom koje ispoljavaju predelikventno ponašanje, dok služba u kojoj se vi trenutno nalazite realizuje rad sa djecom koja su u stanju socijalne potrebe, odnosno sa djecom znači koja su izložena životu i radu na ulici, sa djecom koja su izložena određenim vidovima nasilja, da li je riječ o porodičnom, vršnjačkom ili drugim oblicima. Dolazi li možda roditelji ovdje po svoju djecu? Pa zavisnosti kako je tretman, odnosno kako je dijete uključeno. Mi imamo slučajeva da roditelj dovede svoje dijete ovdje i da dođe po svoje dijete kad se završi tretman od dnevnom. A ako me pitate za cjelodnevni boravak kada služba socijalne zaštite prema mjestu boravka ili zaticanja djeteta u prosjačenju da dolazi da traži dijete ili odnosno određene informacije, i takvih slučajeva je bilo, ali mogu reći da do sad, hvala Bogu, nismo imali nikakvih situacija koje su bile potpunosti nepoželjne za nas, ali bilo je evidentirani slučajeva da su roditelji dolazili, tražili informaciju, ali je u tom slučaju jako bitno da mi štitimo interes djece, a što se tiče roditelja koji su izložili svoju djecu prosjačenju, oni trebaju za to odgovarati. Ovaj centar djeluje od 2013. godine i reći ćemo da su sve složeniji problemi djece. Pa jesu, mogu reći da je nekako taj cjelodnevni boravak u znatnoj mjeri se povećao i evo sad su nama trenutno popunjeni kapaciteti sa kojima mi raspolažemo kad je riječ o cjelodnevnom boravku. Dolaze i složeni problemi i dolaze djeca sa, kako bih rekla, sa nekako umreženim problemima gdje imate jedan problem koji povlači drugi problem. Imate dijete koje je izloženo i prosjačenju, ujedno imate i dijete koje je žrtva roditeljskog zanemarivanja, odnosno odgojnog zapuštanja i odgojnog zanemarivanja. Koji je to kapacitet? Evo rekli ste da su popunjene.
Kada govorimo o cjelodnevnom boravku, imamo 7 kreveta, raspolažemo za 4 dječaka i 3 djevojčice ili zavisno kakva je potreba u tom momentu, a što se tiče dnevnog boravka, to je otprilike od 10 do 15 dječaka ili djevojčica bude zavisnosti, ali nikad nije isti taj broj u toku dana, jer djeca dolaze prema svojim potrebama, imamo određeni broj djece koja dolaze prema zakazanim unaprijed terminima i naravno i oni dolaze mimo tih zakazanih termina, ali vrlo je važno da istaknem nekako što bih rekla, za dnevni boravak djece, kad djeca dolaze samostalno, nismo uslovljeni administracijom i to je nešto što je zaista pohvalno. Dijete može da dođe, može da se presvuče, da ima obrok, doručak, ručak, večeru, može da se istušira, da uzme, da dobije čistu garderobu, da se njegova garderoba opere. Da li se taj broj poludnevnog nekako prekorači? Pa bilo je i takvih slučajeva, zavisnosti, recimo to se najviše dešava kad su praznici i kad organizujemo neke zabave za djecu po dijelu paketića i veoma često taj broj zna biti preko 30 djece u toku dana, ali evo sve to uslovljeno i vremenskim prilikama, ako je van hladnije imamo veći broj djece, ako je toplije manji zavisnosti ili sezona turizma, onda se zna desiti da dolaze djeca iz drugih gradova, iz drugih kantona ili drugog entiteta. Davanjem novca djeci svakako im ne pomažemo. Pa ja mislim da mi negdje čisto kad građani svi, jel, kad dajemo novac, ja prije nego što sam se upoznala s ovom problematikom, da je to negdje da mi na taj način sapiramo svoju savjest nekako kontamo, ako ćemo mislimo na taj način kad dadnemo novac da ćemo pomoći, a u stvari mi s tim pospješujemo trgovinu djece, odnosno način jel da drugi zarade na račun te djece. Stoga nekako je moja poruka jutarnja građanima da ne daju taj novac djeci, jer zaista djeca minimuma iz tog novca iskoriste, više taj novac iskoriste odrasli koji su djecu zloupotrijebili. Na kojim onda način možemo pomoći? Pa ja bih rekla da se može na više načina. Način mogu građani, ako vide dijete, da prose, mogu direktno pozvati nas 033 611 093 da nam kažu da se vidjeli dijete na lokalitetu, da mi možemo javiti mobilnom timu za prevenciju prosjačenja, da zajednički djelujemo da se dijete skloni s ulice, jer mobilni tim ima prostor da dijete dovede direktno u naše prostorije. Jasmina, hvala puno na razgovor. Evo, poštovani gledatelji, Jasmina, na koji način možete pomoći djeci? Svakako ne pomažete davanjem novca, nego možete pozvati na broj 033 611 093.